Kaže, ne možeš reći nema ljudi. To je kao da veliš nema nade. I među mrtvima ima ljudi. Ima ljudi jačih od riječi, jačih od zlata, jačih od mržnje, jačih od svojega srca. Samo se ti ljudi ne vide. Nemoj govoriti nema ljudi i među mrtvima ima ljudi. Još uvijek ima ljudi slabih na dobrotu, gorkih na nepravdu, ljudi jači od svojega imena, jačih od svoje vjere. Kako možeš reći nema ljudi? Ima ljudi. Još uvijek na svijetu ima ljudi, ljudi punih stida. Samo se ti ljudi ne čuju u našem glasu. Ni svjetlost se ne čuje, a svijetlo.